kuće, da ugradiš dvije kuće. Ima to ko kupiti, a da ovdje gdje ja sada stajim, Bill Gates ima kuću. Znači, Bill Gates jedno vrijeme, 75 miliona dolara, ima oko 500 i nešto. Kao što sam rekao, u ovoj kući će samo trebati 500 dolara vode da se troši. And you have a kitchen here too. Smells fresh, smells new. Yeah. It's great extra storage space there. Extra storage, yeah. The lot is 12,243. It's big size, look, that's why you can... People don't really like the down. Three story, nobody likes the basement. Yeah, they don't. You know, I like how nice is it. Yeah. Yeah. And it's very private, no one can see it. It's walking distance from the elementary school. Elementary, yeah. Yeah. This is the best touch on this house. Yes, yeah. Beautiful. I like this one. Because this is like... It's spacious. Like spacious. Yeah. You know? And then you have that space down there. You can exercise here, you can do yes. This is an exercise room back here. Yeah. Well, it can be whatever you want. You can, you know, pretty much basically you can use this for anything. Yeah, yeah. You have big office, you can work from here too. Yes. You see, the house is very... There's a powder room, so if you have guests... You can the best for the last. Yeah. Nice, it's big size room. All rooms are very big size. Yeah. You know, in 5,500 square foot, you can put everything. Yeah, a big, yeah. It's laundry room, primary closet, yeah. I like the big size for aircon closet. It's really nice. Buyer wants it because it's code, you can't put the chandelier over the bathroom. Yeah, but yeah. It looks so much nicer over there. So, yeah, but lots of people have. And you have a huge shower here. Wow, this is beautiful. Very peaceful here. Yeah. Or maybe 12, I don't know. Yeah. It's huge, it's not more than 10 for sure. And you can put a TV right there. You can put TV right there, yeah. Mm-hmm. This is with those windows, you see the trees. You feel like you're in a treehouse a little bit. House. You feel good here. Yeah. Evo nas ovdje, kaže moja baby, ovako ćemo sebi napraviti kuću, slično ovako u Belgiju. Ajde, ako ne ja bro, I said that we're gonna build same house in Belgiju. Yes. Evo kao što sam rekao, a pričao sam sa gospođom. Belgiju ve ljudi, idemo da gledamo jednu kuću koju smo pronašli na internetu. Idemo na ovaj West. Na ID smo skrenuli i idemo sada na downtown direktno. Kao što vidite, ovo gore je najveći projekat u Americi. Znači tramvajski sistem. 200 km dug. 52 milijarde dolara vrijedan. Treba da ga završi tamo nekad u budućnosti. Dosta je možda završeno negdje oko 50-60 km toga. Vidite kako je to lijepo urađeno i kako to ide moderno. I kad se to uklopi ovdje u sredinu ovog zelenila i infrastrukturi, onda će to biti jedan grad, što kažu. Ja, novi New York. Tako da, u budući smatra da će ovaj grad Seattle biti nešto novo u Americi čitavo i tako se priča. Tako sam ja čuo negdje po nekim informacijama ovdje, jer se radi neke užubane kanalizacije za mnogo više ljudi nego što ima sada. Evo vidimo jedan lepši dio Bellevuea s druge strane koji je malo bogatiji i skuplji. Tako da me pratite i dalje. Oni dosta posvećuju ljudi pažnju prirodi. Ovdje je priroda najvažnija, ostalo je sve sporedno. Znači, ni buildingsi, ni ovo, ni ono nisu važniji od prirode u gradu Bellevueu i Washington State u gradu Seattle. Tako da vidite, mi prolazimo kroz neku oazu mira, iako smo mi u downtownu, mi smo u downtownu. Tako da ćete teško naći ovdje neki grad,
oni, bilo gdje u svijetu da ćete imati neko zelenilo kao što imate recimo ovdje u Washington State. Zato se ova se država zove zelena država. Vidite kako je dobar mercijesat. Wow. Ovo se zove Green State, Washington, a u Oregon se zove Timberland. Ovaj, znači isto je drvo u pitanju, zelenilo. Ovdje su velike šume, ogromne, tako da evo vodimo vas u jednu kuću koja je 5,75 milijuna dolara. Ovdje su inače kuće sve otprilike oko 3 do 4, 5, 6 milijuna dolara. Tako da vidite, ovaj, to je samo lokacija. Same kao kuće, možda ovaj neki, možda, ali lokacija je takva da je to ubitačna lokacija da ovdje. Možete vi vidjeti u Teksasu neka naselja koja izgleda impresivna, ali za jednu ovakvu kuću možete kupiti pol naselja u nekom Teksasu sa tim impresivnim kućama u nekim lokacijama. I Teksas nije svugdje isti. Teksas je recimo, u Teksasu ima skupih naselja. Razumiješ, imaju jeftinija, veoma uređena naselja, imaju skupe lokacije u Teksasu, Dallasu i tako drugim stvarima. Tako da idol nije to jeftin, na koji kvalitet vrhunski. Evo kao što vidite ovdje je to sve zelenilo, vidiš teniski tereni su tu, to oni igraju tenis, još je, mi smo odmah do tanta ona, znači zona je gradska, totalno skupa, ovdje je samo zemlja 2 miliona dolara, znači u ovom šumarku, kad bi ti ovu zemlju kupio 2 miliona dolara, razumiješ, ovo su kuće koje su prilično skupe zbog te lokacije Tesla. Šta se ovdje vozi, Subaru, ovdje to znači, svako zna da u Subaru je veoma popularno vozilo za ove malo kvalitetnije klijentele i tako. Ovdje su kuće, ovaj, i miješane, znači neko je zaostao, neko nije gradio i se izgradio, ali vrijednost te kuće vrijedi puno para, tako da, let me go back around, baby, no. Oni, tako da nije samo ni to kuće, vidite, to je kuća možda građana 60. godina, tad nije to bilo skupo, a sad je se to skupo, ljudi su gradili razne raznovrsne kuće, raznih dizajna i tako. Evo vidite samo recimo kako je ova kuća urađena. To je kuća oko 4 milijuna dolara. I ako ova oko 4 milijuna dolara. Razumijem ja neke ljude, rećete vi bi možete vi u Podgorici tamo negdje ili u nekoj Surdulici graditi bolju kuću za milijun dolara, ali to mi je sve jasno, ali ljudi, lokacija i vjerujete vi meni da ne možete izgraditi kuću kad bi stavili vi frižider od 40.000 dolara, kad bi stavili ovaj peć od 30.000 dolara, kad bi stavili kuhinjski elemenata u vrijednosti od 300.000 dolara, onda ne možete ni to ni tam izgraditi. Možete vi izgraditi one betone, ali ne možete se izgraditi ono drugo. Kao što sam rekao, iluzija vas vara ovaj, da možete izgraditi kuću ovakvu, ni u Teksasu se kuća ovakva, ako ću sad vam pokazati, ne može izgraditi, samo izgraditi se ne može ispod 2 miliona dolara. 2 miliona dolara. Sad kaže, vi ćete reći u Teksasu je 2 miliona dolara, mogu ja kupiti kuću. Ne možeš ovakvu kuću kupiti. Zato u tim kućama od 2 miliona. Kao što sam rekao, ne može se ni u Teksasu izgraditi kuća od 2 miliona dolara ako ti u nju potrošiš elemente, razumijete? Ljudi, ovaj, u rakim nekim kućama, ako što vam nekad pokazujem, samo ti elementi da kupiš i to sve, može se napraviti jedna dobra kuća tamo, ali ako ti ne staviš u tu kuću te elemente, a ti si elementi skupi u Njemačku i toliko, ti nemaš nija kupiti u Bosni. Ti ako želiš da kupiš ove elemente, ti moraš potrošiti 300.000 eura iz Njemačke da dovučeš da ugradiš dvije kuće. To malo kod nas urađuje, razumijete to? Nema tamo onaj, tih apajanca, tih frižidera, nema to ko kupiti tamo. Ima to ko kupiti, ali to se biznisu pojedinci, to se biznisu ne isplati, raditi taj biznis kod nas, jer nema, kupit će jedan čovjek u godini dana ili dva i znaš, razumijete što da kažem? Evite ovdje. Možete li samo osjetiti kako je ovdje fino, danas je lijep dan. Sunce obasjava u ovoj strani. Ovaj, i možete otprilike ovaj, osjetiti kako ptice cvrkću, a blizu si downtown Bellevue, jednog od najljepših gradova u Americi, možda i u svijetu. Jer ovaj se Seattle grad poredi sa najboljih 10 gradova destinacija u čitavom svijetu, na svim gotov nekim ovaj, statistikama tamo. Tako da je jednostavno, ovaj, evo vidite, kako je to ovdje fino. I ne, odavde ovdje gdje ja sada stajim, Bill Gates ima kuću. Znači Bill Gates jedno vrijeme
najbogatiji čovjek na svijetu. I sada je trenutno među 5 najbogatijih ljudi na svijetu. Jedan poznat čovjek, Bill Gates. Razumijete? On živi nedaleko odavde. Tako da znači neka lokacija koja nešto znači. Znači glamur neki. Razumiješ? Evo, osjetite vi kako je to fino, mirno. Lijepo, bajno. Normalno ova kuća je 5,75 miliona dolara. Ima negdje oko 500 i nešto kvadrata. Lijep je dizajn. Kao što sam rekao, ovdje se praktizira dosta crnije prozori, kao što ja volim. Vidite onaj bay window na korner. U stvari nije bay window, nego korner window. Odlično stoji. Znači, što više prozora, to bolje. To se praktikuje. Prozori su veoma skupi, ali kada ima prozora, ima svjetlost, ima svega i kuća je onda puno bolja. Vidite ovaj beton. Regularni beton se radi samo kvalitetniji. Znači, ništa ono stamping, ništa ovo, ništa ono. To je ovo više sad u modi nego onaj stamp prije. I ako može se raditi druge betone, normalno čovjek, ovaj čovjek, naravno nekim stvarima hoćeš i da sačuvaš pare. Kao što sam rekao, Mitsubishi Spirit Level sistem koji ću i ja ugraditi. Možda nije Mitsubishi, možda nešto drugo, ali to je to. Znači, sistem za grijanje, za hlađenje, to je taj. Ima dva unita koji pokriva ovu kuću. Toliko i meni treba je dovoljno. Samo što vidiš, ovdje imaš sad za struju i tako. Evo vidite, landscape je urađen, znači trava je urađena. Tako da... Neki mi ljudi zamjeraju, nekako koristim engleske riječi u nekim stvarima, iako... Rekao sam svima, nisam ni profesionalac, ja toliki u tom ni engleskom, ni u tom našem bosanskom, ali znam da dovoljno, mogu znam dovoljno, jer koristim ja tu terminologiju ovdje u Americi, landscape, a koriste više naša omladna tam, pa se ne bune ništa, ba, sve nešto na engleskom, ba, se furaju. Još ono, i opet mene počinju neki luzeri da zafkavaju tu. Nije to, to je to, sad je engleski na svijetu, svugdje popularan. Evo vidite otprilike kako to izgleda. I što sam rekao, ograda je cider. Vidite vi tu ogradu, kao što je cider ovo drvo. Oni... Sad treba uraditi s ovom ogradom ciderom ko radi ovaj cider po Americi. Evo vidite, ovo treba odmah lakirati ili ofarbati. Ako ga ne ofarbaš, odmah nije to. Znači, to kad se dobro ofarba, može ovako da izgleda godinama. I ovo može da traje 50 godina ta ograda, ali moraš je odmah na vrijeme, znači, uraditi onaj lakiranje. I dok je lijepo izgleda. Tako da, evo vidite. Ja malo po friškoj travi hodam. Najbolje je sad travu saditi na proljeće ili pred zimu. Zato što se dosta ima vlage i onda ovdje dobro imaju sprinkler sistemi. Vidite ovdje sprinkler sistem. Evo vidite ovdje. Znači ovdje je urađen valjan sprinkler sistem. Ova će kuća trošiti dosta vode. Mjesečno ljeti. Njemu će treba 500 dolara vode. Imaš pare. Trošiti da ti bude lijepo 500 dolara vode. Evo vidite ovdje. Kao što sam rekao. U ovoj kući će samo trebati 500 dolara vode da se troši mjesečno i onda u ovoj kući otprilike će vam trebati puno para da plaćate godišnji porez. Znači, ne može svako ovdje živjeti. Samim time što ne može svako ovdje da živi, znači bolje je za tebe, ko ima pare. Znači, ako je kuća 5,75 miliona i od tog 1,1%, znači oko 60.000 dolara, ova kuća imat će samo poreza, da vam i to kažem. Znači, ti trebaš 5.000 dolara da plaćaš samo porez da bi živio u kući. Razumiješ? 5.000 dolara. To ne predstavlja nikakve probleme ovdje, pošto ovdje ljudi zarađuju puno para, tako da onda ljudi će kupiti kućku tih gabarita, te kvadrature i te stvari koji mogu se priuštiti to. To ne bi trebao da kupi neko ko ne zarađuje bar oko 40.000 mjesečno. Ili 30. Evo, rilo ste i tagenati, došli ovdje žena, gospođa jedna, plavušica, lijepa, ovako da vidimo šta će se desiti ovdje. Beautiful. Hello. Maybe this is going to be your home. You never know. We'll see. It's a beautiful one. It is. Are you opening now? Yeah. Okay. Beautiful. Oh, did you? You know what you can't do anything about your phone. I know, you can't do nothing now. I'll open up the front door. Okay, I'll do that. Thank you very much.
Ajde ljudi, evo idemo, prvi smo mi koji smo došli. Evo vidite ljudi, mi smo ti koji prvi dolazimo ovdje da pregledamo kuću. Ovaj, za vas samo ekskluzivno iz Belvija, blizu Bila Gatesa, ja sam došao. Evo imali smo tur, ona je snima tur čitav. Ako hoćete da gledate tur na moj baby kanal, oni Sunny Ba, WA, Sunny WA, možete gledati ovo čitav tur. I said they can watch on your YouTube channel all the tour with me. Yeah. An agent. Tako da znate. Evo vidite otprilike kako to izgleda ovdje. Sad ću vam pokazati ljudi ovaj s gornjih strane kuće. Pa ću vam odozdo isto pokazati. Evo, nalazim se neku entertainment room ili soba je za vježbanje. Yoga soba. Tako da ja ću vam ona na svoj način, neću vam ja prikazivati nijednu kuću na način kao što drugi prikazuju. Ja ću vam ono da imate ovaj neki drugi osjećaj. Evo je to ovdje. Možete vježbati šta hoćete, radite vi šta hoćete. Ja sam uvijek bio, nisam conventional, onaj agent bio i ja. Ono, hoću da budem ofrljen na svom kanalu. Tako sam krenuo i tako ću završiti. Evo je to ovdje. Ovdje je soba gdje ti možeš s prijateljima doći, sjediti, malo uživati. I možeš osjećati ovaj, da si kao bogat čovjek, ono, znaš, lijepo ti je. E to je ova razlika između tih drvenih kuća i tih betonskih kuća. U betonskoj kući težnije može napraviti jedan dizajn, jedan otvoren prostor. Može se sve uraditi svugdje, ali treba to ovaj, raditi tako i nekako u ovim kućama nekako osjećaj je prelijep, ljudi, drveni u ovim kućama. Ti znaš da je to sve suho, a vidite. Suho i ugodno i moderno. Evo, ne kažem da nije ovaj, i kod nas tako, ko uloži ogromne pare, a ogromne pare da bi napravio kuću. I kod nas treba velike pare. Ja sam gledao kuću u Hrvatskoj. Nije ovakva kuća. Puno para traži. Mislim, zato kažem, trebamo malo biti realistični, realni. Bude realni prema meni, ljudi, sada vam pokazujem. Ovaj, i neko kaže karpet. Karpet može biti dobar, ne mora biti dobar. Neko voli karpet, neko voli nešto drugo. Neki Amerikanci voli da bude karpet. To je to. Na spratu gdje treba. Evo vidite, otprilike sada. Ovdje su kupatula. Neću vam glas kameru. Neću vam ništa raditi. Ono da je to. Evo ovdje to. I priču sam vam gdje se može koja kuća napraviti. Pusti. Ti iz komšća je Bila Gatesa, ba, i to vrijedi puno para. Vidite dole kamina, vidite dole iz ovog, vidite dole. Vidite kamina dole napolju. Ti živiš kod ovdje, kod ti je bogati ljudi, razumijete ljudi. Nije drugčije u Virovici živiti u ovakvoj kući, drugčije u Belgiji, razumijete. I tako da ja vam to opisujem. Ja sam s njom pričao dosta, ona je meni čitav tur dala, vidite to dole. Vidite kako je dobar gusta. Ovo je moderna kuća, ljudi. I Chanel dola, ono, knjiga. I sad ulazimo u ovaj master bedroom. Ovdje u master bedroomu je prelijepo. Ima dosta prozora, kao sam rekao. Prozori su što pravi kuću, dobrom kuću. Sad će meni govoriti, opet 16, kaže, morate apartmane napraviti. Možete apartmane. Bolja ova kuća i bolja investicija, ova kuća ovdje u Belgiju, neki ti apartman, neki tamo. Razumijete što ti kažem? Ko hoće da razumije? Vidite ovo. Ja, stvarno ljudi nađu neku mahanu u nekoj kući. Ja ne znam kako bi ja mahanu dao ovoj kući. Ja, i da se ja kupam sad u ovom ovdje šaoru. Razumijete? Mislim, to je samo... Ja da gledam iz Bosne, ja bi u to volio to gledati, ja bi imao maštu o sebi da imen nekad u tu američkim tim životu živi, tim američkim filmama. Razumijete to? Ipak je Amerika, Amerika. Ona, nešto kažu. E sada, pustite tu politiku. Evo imate sad garderobu ovdje. Zaostavite garderobu. Negde u moja garderobu, gdje ja imam kuću što pravim sve veća garderoba nego ovdje. Ali oni imaju nešto. Vidiš Hermes, to je dobra kompanija Hermes, to je luxury. Chanel, Hermes, cool. To ti je ono. Ovdje ono što kažu, malo je glamuroznije. Imaš kupatila, ko što imaš kuhinja duplije, vi će sve na prvom spratu. Dole. Vidite ove i sobe isto. Onaj.
I to ljudi ovdje, vidite, dolaze sa Teslama, sa Mercedesima, sa ovim, sa onim. Da hoćete, neću žuriti da vam pokažem fino ovu kuću. Pošto nema naroda puno, ovo je open house. Tada. Evo vidite ovdje, onaj, dok smo mi sami, smo prvi došli, vidjeli ste. Ja sam s njom pričao, ne mi sve pokazao. Sve ovi astro. Ona misli da će ovo kupiti kuću, kaže, možda ćete vi biti kupci. A možda, ko zna, nikad se ne zna. Sve što želiš u životu, da postigneš ako ti je san, sanja o tom, bar živi onim iluzijama. Nek ti je lijepo, nek se lijepo osjećaš. A nije da si frustriran, ni ljubomoran, ni bez veze tu životu nešto ono. Ljudi, moram ovako pričati, pošto imam puno. Tako je, wow, ovdje mi je. Ova mi se stvarno soba na spratu ovdje sviđa. Ne znam da li se vama sviđa ova soba na spratu, ali meni se dosta sviđa. Yes. Evo nas ovdje, kaže moja baby, ovako ćemo sebi napraviti kuću, slično ovako u Belgiju. Ajde, ako ne javu, evo. Ajde, sad da ti gonna build same house in Belgiju. Yes. Evo idem dole na sprat, na prvi sprat ljudi. Nekako, pošto sam imao tour s njom, onaj prvi, onda rekao ovaj, ona mi je objasnila neki da vam pokažem sad prvi sprat. Evo prvo ćemo ići ovaj, iz ove sobe, ovdje. Ovdje je kao neki guest unit, znači za, soba za goste. A može i office, a može i recimo ako imaš sina jednoga da je ovako delija i dovodi puna cura, ovdje ga možeš ti staviti i da te nije smeta. Znaš, ovdje, evo vidite tako. Ovdje ima svoju sobu, ima svoje duplo ovdje za njega i nju, ima svoju laundry. Znaš, ono, onda imaš ofis, imaš kuhnju, imaš fireplace, imaš ovdje ako hoćeš, onaj, ne treba nikom tu deli da nešto peče, on, momčini nekom baka. I ovdje ima svoja vrata, on iziđi ovdje, tu parkira svoja dobra kola. I ovdje uživaš, tako šta ga briga. Tako da onda ideš odav, ovamo onaj, u dining room. Dining room je ovaj, ovdje, sviđa mi se ovaj pod, možda uradit ću ja ovakav pod. Otvoren je, dosta bijel, dosta znači. Imaš dining room ovdje, malo vina, sad bih popio malo vina, sinoć nisam imao kući vina. Ona, imao sam nekog, ali neću ga otvarati, dugo no. Stojim i skup, rekao, ajde kad dođe prijatelj. Ja sebi uzmem malo jeftinije ga. A vidite ovdje. Evo ovdje i ofis jedan. Evo vidite. Kinezi ovdje kupuju kuće masivno, oni imaju pare. To mi donesu kofere para od taj, razumijete? Da imam šta je ovdje. Ormar. Evo vidite. Evo sad ima ovdje. Kad uđeš u kuću ovdje, vidiš ovdje da se okačiš ormar i ovdje sa garaža ovdje. Evo vidite ovdje. Eto, tri garaže. Tri kak gražbe. Aha. Evo vidite tu. Evo vidite ovdje dnevni boravak. Evo, dnevni boravak i odmah imaš ovdje. Ovdje sa ovim fireplace-om napolju. Tako da, osjećaj je odličan. Evo vidite. Ovo, bar poseban. Ovo je lijep. Kuhnja je veoma lijepa. To je odlična kuhnja, jedna od ljepših koji sam ja vidio. Kuhinja. Znači imaš ovdje posebno za pranje suđa. Ako ćeš da odneseš suđe ovamo na brzalke, skloniš od gostiju. Da ti da ne vidi to. Onda ovaj kružni tok je ovdje. Kružni tok, vidite koliko je otvoren sistem. Ovaj, već se čuje grijanje, malo radi od ovaj. Ima grijanje, dobro radi i ovaj fireplace taj. Dobro, ovdje sve stvari koje su top, razumijete? Evo, kao što sam rekao, pričao sam sa gospođom, jedin agentom. Ovaj, ma dobro, kuća svugdje ko kuća. Bitna je lokacija, ljudi. Nije sad okuće, nego lokacija. Ova kuća ima puno boljih kuća, naravno. Ovaj, samo da pokazujem ja to. Nisam ja sad došao najbolju kuću pokazao u Bellevue.
I nešto, ovo se može napraviti u tekvilgo, sitak. I može i ono što sam rekao, vidjeti se ovakva kuća napraviti. Samo bitna je lokacija, lokacija ovdje je fina, ljudi, nije loša. Jer ptice, va, cvrkuću. I znaš šta je dobro ovdje? Što ti možeš ići zaraditi puno para ovdje, ko radi. E to je to, nije to sada onaj, ovo je lokacija, u Čilovu ima lijepi lokacija, svugdje, ali bitno je da tebi se pruža mogućnost da ti možeš imati ovakvu kuću u ovoj lokaciji. E šta sam htio reći sada pričam o to, bar, kao što sam rekao, bar sanjaju nečemu tako sličnome, razumiješ? Zove me neki moj primjer da se javi njemu. Kao što sam rekao, znam ja da ima puno lijepih nasilja svugdje, ali problem je što u tim nasiljima ti ne možeš dati danas 1000 maraka, kako god se, 2-3 hiljade eura. Dok ovdje možeš raditi puno para, razumijete? To je ona mogućnost ovoga grada, što se dobro tu plaća. I kad ti, recimo, živiš jedan svoj izvestan život u nekom gradu kao što je Bellevue, ti možeš to prodati, sve ideš ti tamo gdje ti hoćeš, na te Filipine. Razumiješ? Ali možeš ponijeti to da vreće, 2-3 vreće para. I skupo grada, i skupi lokacije, kad ti to sve rasprodaš, to je onda stvarno vreća para. Razumijete vi mene? U tom grmu leži zijec. Razumijete? Zato ja ne pravim ovaj video radi sebe, nego pravim neke omladine koja će naučiti od ovoga, koja kaže onaj Mirza u Americi, stvarno mi je pomogao u životu, otvorio mi oči, ja od onaj Seattle, Washington, od onaj, ta ja znam, negdje Austin, tamo Texas, ne znam gdje su ti dobri, ja znam ovaj svoj grad, dobro, onaj San Francisco i tako, da mi se ostvare moji snovi. A neće ti se ostvariti snovi ako si u podrumu negdje, ako ne imaš neku želju da ti se ostvare snovi. I ja sam kao dijete maštao o toj Americi. Razumijete? Maštao sam Ameriku. Da mi doći neku nekom Ameriku. Gledao sam neke... Možete staći da pričati, sve ste vi ovo kao djeca, kao i ja. Ja sam gledao one velike frižidere. Oni kao dijete gledam ono, one 12 jaja, ono ubiju onaj... Kako se zove unija onaj... Oni... Bučkurištaj. 12 ja jednom tu, kod nas dva sebi napraviš, tri prije, pa onda onaj frižider pa ti gledaš ono nešto, ne, pun frižider svega, pa mi to nismo imali te frižidere nikad prije, sad mo neko ima ponekad, razumijete? E ljudi, samo da vam realno ja pokažem, jer neki se ljudi prave kao da sve u životu imali, prave se kao da su rođeni bogati, kao da im nije babo negdje iz onoga šta znam tamo iz Vranja ili nek izbrda, a došli u Beograd prije 20 godina i sada one znaš, ono kao da nikad nisu živjeli na selu i ne znaju nikakve su ni krave. Ima kod nas u Tuzli neki je. Ne znaju, kaže kako krava izgleda. To za mene čovjek mora biti onaj vrlo glupi, nepismen i vrlo onaj veliki seljak. Onaj taj seljak u glavi, ne seljak, da ne zna kako krava izgleda. Razumiješ, ja znam sve, a živim u velikom gradu, razumiješ, i znam da svi oni znaju, samo lažu. Ej, evo, ovdje lijepe kuće.